Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju koju donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Raste broj oboljelih od melanoma. Zaštitite kožu od izlaganja suncu. Zračna luka Split ove godine sve bliže brojci od 3 milijuna putnika. Gradska knjižnica Kaštela organizirala je festival slikovnice, bajki i priča. Broj oboljelih od melanoma, zloćudnog raka kože, stalno raste. To je najčešća bolest kože koja može dovesti do smrti. Više od 90% slučajeva raka kože pojavljuje se upravo na površinama kože koje su redovito izložene suncu, odnosno ultraljubičastom zračenju. Zato je važno kožu zaštititi na vrijeme od jakog sunca, jer koža sve pamti. Melanom je maligni tumor pigmentiranih stanica kože. Jedan je od tumora s najvećom ekspanzijom u posljednje vrijeme. Ukoliko se zanemari našom nebrigom i neprepoznavanjem, jako je opasan. Podaci kažu da je porast melanoma ne samo u Hrvatskoj, nego na čitavom svijetu jako visok, otprilike 300 u jednom desetljeću, 300%. Najveći broj melanoma se zapaža u Sjevernoj Europi, što je razumljivo s obzirom da su to osobe koje su jako svjetle puti i koje su izlaze, ako izađu na sunce, onda je to recimo 2-3 puta godišnje, odlaze vjerojatno Španija, Portugal ili južni krajevi i u kratkom vremenskom razdoblju prime veliku količinu ultravioletnog svjetla. Upravo te nagle velike količine ultravioletnog svjetla su te koje kumuju i dosta su važne za nastanak melanoma, koji relativno brzo metastazira u limfne čvorove putem krvi ili putem limfnih žila. Važno ga je prepoznati u što ranijoj fazi i razlikovati ga od normalnog madeža. Madež je dobroćudna promjena koja je nastala mutacijom određenih molekula unutar stanice koja proizvodi pigment. I buduće dobroćudna promjena, ona se u jednom momentu zaustavlja rasti. Dakle, uvijek su madeži negdje do pola centimetra veličine otprilike. Međutim, kada madež ili neka promjena stalno raste, dakle kada imamo stalno povećanje njenog promjera, kad je nepravilne pigmentacije, kad je neravnomjerno pigmentirana, kad su neoštri rubovi, odnosno rubovi izgledaju kao nekakva silueta tratinčice, onda mora pobuditi sumnju ne radi li se o promjeni u smislu malignog melanoma. Otprilike 20% melanoma nastaje od madeža, a 80% početka melanoma su pravi melanomi. Svaka pigmentirana promjena na koži zaslužuje pažnju ukoliko se javlja kod osoba starijih od 35 i 40 godina. To je razdoblje kada se već počinju javljati određene degenerativne promjene. Danas su pošast isto tako nekontrolirana upotreba ultravioletnog svjetla u vidu recimo izlaganja solariju. Dakle, tu primate negdje oko 10 puta više svjetla, pa čak i 20 puta više svjetla nego što je to što ga primite u podne, recimo u sred ljeta. Dakle, u kratkom vremenskom razmaku ogromna količina svjetla. Ogromna količina svjetla u solariju djeluje na naše stanice koje proizvode pigment na način da ih oštećuje. Odlazak u solarij najgori je način pripreme kože. Najvećem riziku od melanoma izložene su osobe nakon 60. godina života i one osobe koje imaju svjetlu bijelu put, plave oči, svjetlo smeđu i plavu boje kose i jako rijetku kosu. Zato je važno ne izlagati se suncu između 11 i 15 sati i treba se zaštititi zaštitnim faktorom. Kreme se nanose pola sata prije nego što izađemo na sunce u debelom sloju, tako da to bude vidljivo. I dopusti se pola sata da se krema upije u kožu i onda je to zaštitni faktor koji je deklariran na proizvodu. Preporučamo isto tako stavljanje krema nakon izlaska iz mora i otprilike svaka 2 sata. Osim one zaštite koju je spomenula doktorica Pujzina Ivić, tamne i jarke boje odjeće upijaju više UV zraka od svjetlih nijansi i zato se preporučuju za nošenje kao prava zaštita od sunca. Struka ističe kako trebamo biti umjereni u svemu, jer priroda nam je dala prirodnu kožu i prirodne nokte, zato nije potrebno izlagati se ultravioletnom svjetlu, jer je prirodno ipak najbolje. Zračna luka u Resniku pamtit će 2016. godinu kao najuspješniju godinu u svojoj povijesti. Po prvi put u prošloj godini zračna luka je primila 2 milijuntnog putnika, a ova godina bit će još uspješnija. Očekuju da će ove godine premašiti brojku od 2,5 milijuna putnika.
Zračna luka Split po prvi put u svojoj 50 godina dugoj povijesti ostvarila je 2 milijuna putnika u jednoj godini, a prošle godine rekord je ostvaren u prvih 8 mjeseci. Milijun putnika ostvareno je još u lipnju, a tijekom srpnja i kolovoza stiglo je još toliko putnika, što je do sad nezabilježen rekord. Zadnjih 5 godina imamo dvoznamenkasti rast, u 2016. smo imali rast 17%, trendovi su takovi i ove godine. Mi smo, evo, primjerice, četvrti mjesec, dakle predsezona, smo imali rast od 60%. Nastavlja se dobar trend, gotovo 30% rasta i u petom mjesecu. Dakle, za očekivati je jednu dobru turističku godinu. Ukupno, na razini godine ćemo imati preko 2,5 miliona putnika. Prema dosadašnjim najavama zračnih prijevoznika, trend rasta prometa putnika i zrakoplova nastavit će se i dalje. 2 milijunti putnika u zračnu luku Resniku stigao je prošlog ljeta krajem srpnja, a ove godine bi mogao stići još ranije. Ako gledamo po državama, to je u prvom redu Njemačka, koja je to naša cjelogodišnja povezanost jako dobra. Međutim, interesantno je tijekom ljeta naša najkvalitetnija, najbolja destinacija je London. Dakle, imamo po neki dana 15-16 letova za London i to je jako dobro popunjenih. Sad su već krenili letovi, kažem, početkom 4. mjeseca, tako da vezani smo jako dobro sa svim zemljama sjeverne Europe, Švedska, Norveška, Finska. Dakle, to je, a tradicionalno isto tako za ove zemlje Francuske, sad je novina je i Španjolska. Dakle, rekao bi da smo jako dobro povezani sa zapadnom Europom. Broj letova bit će povećan i ove godine zbog još većeg interesa putnika. Osim toga, bilježi se sve veći broj putnika iz skandinavskih zemalja. To zahtjeva i proširenje kapaciteta zračne luke, stoga su već krenuli radovi. Ne širimo, eto, samo zato da širimo, nego jednostavno potrebe su prometa takove. Svako ko je prošao zračnom lukom tijekom ljeta, posebno primjerice danima vikenda, subotama kad pređe preko 20.000 putnika u jednom danu, zna da je to jednostavno nužno i potrebno i mi smo, evo, nakon završenih svih potrebnih postupaka, pripreme dokumentacije, sad trenutno u samoj gradnji, očekujemo već, dakle, u tijeku ove 2 godine da bi novi kapaciteti već bili dostupni. Kompletna investicija, uključujući rekonstrukciju ove naše postojeće zgrade u kojoj obavljamo promet, će biti gotova za sezonu 2019. godine. Novi kapaciteti u zračnoj luci Split podrazumijevaju da će aerodrom na Resniku dobiti jedan potpuno novi terminal. Ova, mi to zovemo dogradnja putničkog terminala, ali on ima sve elemente, dakle, putničkog terminala od opreme za prihvat i otpremu putnika, za transport prtljage, novi izlazi, takozvani gejtovi. Dakle, on ima novi komercijalni sadržaj, uključujući ugostiteljske sadržaje, dakle, prodajne sadržaje. Dakle, on ima sve elemente kao da se radi novi terminal, iako, kažem, mi ćemo u potpunosti iskoristiti kapacitete postojećeg do maksimuma. Dodajmo podatak kako je u zračnoj luci Splitu zadnjih 5 godina broj putnika porastao za 1 milijun. Stoga bi na kraju ove godine zračna luka Split trebala debelo premašiti brojku od 2,5 i približiti se sjajnoj brojci od 3 milijuna putnika. Gradska knjižnica Kaštela organizirala je festival slikovnice, bajki i priča. Sadržajem su bila najzadovoljnija djeca jer je u svim odjelima Gradske knjižnice Kaštela bio organiziran bogat program za najmlađe. U Trogiru je proteklog vikenda održana manifestacija pod nazivom Vridne ruke obale Zagore i Škoja. Riječ je o tradicionalnom događaju na kojem su predstavljeni autohtoni trogirski specijaliteti. Na samom zatvaranju manifestacije održano je natjecanje za najbolji trogirski rafiol. A proteklog vikenda također je u Solinskoj sportskoj dvorani na Bilankuši održano još jedno izdanje međunarodnog judo turnira Salona Open, Memorial Damir Puškarić.
Festival je otvoren izložbom Hrvatskog školskog muzeja iz Zagreba pod naslovom Od slikovnjaka do vragobe hrvatske slikovnice do 1945. autora Ševke Batinić i Berislava Majhuta, a zatim su predstavljene slikovnice gradske knjižnice Jure Šižgorić iz Šibenika. Predstavljanje slikovnice Dogodovštine Puhice Care zadarskog autora Ante Jergana i ilustratora Julija Jelaske održano je u Kaštelukšiću. Radnja se odvija na Velebitu. A ja sam već iz svog dio djetinjstva živio sa svojim djedom na Velebitu i tamo smo imali blago i tamo sam dolazio, znači često. Imali smo puhove, znači na šuvicu su nam dolazili jedni puhovi i oni su nam krali bajame. A inače, puhovi jesu životinje koje žive zajedno, oni zimi leže jedan na drugome. I tako se griju i žive u zajedništvu kao jedna obitelj, a upravo sam to nekako povezao sa Božićem, da za Božić se živi jedno zajedništvo i da se živi u jednoj ljubavi jedan prema drugome i u jednom oprostu. Iako je priča božićna, autor ističe kako se ne bismo trebali samo za Božić sjetiti koliko je zapravo vrijedno imati obitelj, a to je najvažnije približiti djeci. Bajke mogu najbliže doći njima, njihovoj dobi, da oni mogu shvatiti poantu te priče kroz te likove, kroz te smiješne likove, kroz nekakve radnje, a mislim da, ne mislim, nek znam da djeca nisu iskvarena. Djeca vrlo dobro poznaju dobre poruke, vrlo dobro poznaju to kad se radi o ljubavi, kad se radi o oprostu i vrlo brzo primaju dobre stvari srcu. I mislim da dobro je bajku čitati, da se razvijaju kao osobe, da čitaju nešto, a i eto, tako skupljaju pomalo poruke. Festival slikovnice bajki priča bio je zatvoren uz program U svijetu bajki priča Adrijanina bajkaonica. Bajke i priče pripovijedala je Andrijana Vicković, glumica HNK Split. Osim toga, u podvorju su djeca mogla uživati u radionici ilustracija slikovnica i u izložbi slikovnica. Na značaj i važnost slikovnica osvrnula se ravnateljica gradske knjižnice Renata Dobrić, jer slikovnice danas djeci nisu zanimljive kao što su bile prije, no važan su u čimbeniku u njihovom odrastanju. Pa slikovnice jesu najvažnije u početnim godinama djetetovog života, zato što je to, kada roditelj priča djeci, dijete sluša, pogotovo povezuje ilustracije u slikovnici sa roditeljskim glasom, znači roditelj čita, dijete vizualizira to i stvara, razvija mu se mašta, razvija mu se čitateljske sposobnosti. Zato mi u knjižnici imamo i program od 0 do 3 godine iz rodilišta u gradsku knjižnicu Kaštela, znači svi koji dođu sa rodnim listom, znači odmah po rođenju do treće godine, svi imaju besplatan upis, a također organiziramo i stalne radionice u svim odjelima. Ševka Batinić, knjižničarska savjetnica i kustosica Hrvatskog školskog muzeja iz Zagreba, održala je predavanje pod nazivom Kako su odgajale slikovnice, rani odgoj u Hrvatskoj na početku 20. stoljeća. Predavanje je popraćeno izložbom s 28 velikih panoa na kojima je prikazano 11 tematskih cjelina, a koje su rezultat analize slikovnica s različitih aspekata. O nastanku trogirskih rafiola postoji legenda. U znamenitoj kuli Kamerlengo bila je zatočena djevojka prezimena Rafioli, koja je, čekajući da je dragi oslobodi, pekla slasne kolače. Trogirski plemić je oslobodio djevojku pa je odveo u svoje dvore, gdje mu je do kraja života pekla rafiole. Poznavatelji kulturne baštine u Trogiru kažu kako je ipak ispravan naziv slastice rafiola, a ne rafiol. Naziv je vjerojatno izveden iz riječi il fiore, što znači cvijet, pa ako spojimo dva rafiola dobijemo stilizirani cvijet. Za pripremu ove tradicionalne trogirske slastice trebaju kvalitetni sastojci i vješte ruke. Prvu nagradu za najbolje rafiole dobila je Jovanka Bukurov iz Trogira, domaćica koja se ove godine natjecala prvi put. Bajame je osnovno i mirodije svakakve. To je tajna u stvari. Naučila me moja svekrva praviti rafiole i onda kasnije sam vježbala i naučila, usavršavala, malo dodavala neke druge stvari
i to je to. Ove godine natjecalo se 15 trogirskih domaćica. Svake godine sve više natjecateljica, a polovica uzoraka bila je pripremljena na stari trogirski način. Dio stručnog ocjenjivačkog suda činio je i profesor u srednjoj strukovnoj školi u Trogiru i profesionalni kuhar Nikica Ševo. Ja osobno nisam previše polagao važnosti na izgled, jer nešto, no međutim nisu bili loši izgledom, ali kod mene bitniji okus i miris, da osjetim jednostavno onaj trogirski rafiol. Kada ga stavim u usta, da se tijesto otapa i da su mi puna nepca. Kaže da su uzorci pripremljeni po tradicionalnoj staroj trogirskoj recepturi dobili najviše bodova. Nekoliko bitnih stvari, da danas spominjamo sada jaja, šećer i tako dalje, treba imati svinjsku mast, treba imati maraskino i bajame, koje preferiramo bajame iz ovih našeg kraja. S tim više trogirski rafiol, ali neka su bajame iz naše Zagore. Profesor Ševo kaže kako se na ovom natjecanju daje prednost rafiolima pripremljenim po tradicionalnoj recepturi, no nije na odmet eksperimentirati sa sastojcima. Pa ja vam mogu reći, ja sam pobornik novih recepata i tada, pa želim ispomenuti ovom prilikom da sam prije nekoliko dana nešto novo izmislio, možda će to biti moj recept, rafioli od rogača. Znači, jako se pokazali dobri, nisu kao stari trogirski rafioli, ali je nešto novo. Zašto ne? Idemo nešto novo stvarati. Kako su nastali recepti? Idete spremati nekakav recept, fali vam neki sastojak, napravite nadomjestak, ispadne opet dobro. Od rogača gotovo pa identično kao i rafiol, ovaj trogirski od bajame, mi smo stavili rogačevo brašno, s tim da sam rogač ima malo intenzivan miris koji vas u datom trenutku guši, imate osjećaj da guši, onda smo to poboljšali sa marmeladom od marelice. Na natjecanju je sudjelovala i mis Splitsko-dalmatinske županije 18-godišnja Marina Mitar iz Segeta Donjeg. Iako nije dobila jednu od prve tri nagrade, nije bila tužna. Kaže, važno je sudjelovati, a rafiole će praviti u buduće svake godine. Naravno da hoću svake godine. Sad sljedeće, ovo mi je bio prvi put. Tradiciju mislim da stvarno trebamo očuvati, jer nema nigdje ovako kod nas. Najbolji rafiol na svijetu upravo je trogirski. Riječ je o slastici koju godinama pripremaju trogirske domaćice, za što su potrebni kvalitetni sastojci, a najviše vješte ruke. Kao i svake godine, judo klub Solin organizira uspješno međunarodni judo turnir Salona Open u gradskoj sportskoj dvorani na Bilankuši. Bilo je ovo 16. izdanje turnira koji nosi i naziv Memorial Damir Puškarić u znak sjećanja na poginulog hrvatskog branitelja. Pa evo, kao predsjedniku ovog sportskog kolektiva izrazita mi je čast da smo domaćini ponovno memorialnom turniru na palog hrvatskog branitelja Damira Puškarića po 16. put. Činjenica je da iz godine u godinu broj klubova iz raznih država i natjecatelja raste. To potvrđuje kvalitetu organizacijsku i u svakom drugom smislu. Da kako glavnina obveza i organizacijski leži na članovima kluba, na direktoru i našim članovima. Osim toga, pohvalio bi i zahvalio bi se na potpori gradu Solinu na čelu s gradonačelnikom gospodinom Daliborom Ninčevićom. Jer znamo da nam grad financijski ne uskoči, nismo sigurni da bi ovako na jednoj kvalitetnoj razini uspjeli organizirati i održati ovaj turnir. U ime grada Solina, otvaranju turnira 27. svibnja nazočio je predsjednik Solinske zajednice sportova Nikola Tokić, koji je još jednom pohvalio vrijedne organizatore ovog respektabilnog turnira, članove i vodstvo judo kluba Solin. Evo, drago mi je da mogu još jedan put, 16. put na memorialnom turniru, Damir Puškarić, pokojni branitelj, pozdraviti sve natjecatelje i klubove iz 9 država i preko 700 natjecatelja na ovom današnjem turniru. Čast mi je što mogu odati priznanje judo klubu Solin, koji uporno iz godine u godinu ovaj turnir promovira, a samim tim promovira i grad Solin. Rezultati postignuti ovdje i broj djece i natjecatelja govore sve i o radu judo kluba Solina i o našem gradu koji u potpunosti podržava ovaj turnir. Sve vas zajedno pozdravljam u ime grada Solina i Solinske zajednice sportova i zahvaljujem na dolasku.
Na Salona Openu nastupile ove godine čak 700 natjecatelja iz čak 10 europskih zemalja: Ukrajine, Rumunjske, Mađarske, Češke, Slovačke, Austrije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i naravno Hrvatske. I to je najveći rekordan broj natjecatelja do sada. Džudaši Solina nastupili su na ovom turniru pod vodstvom dvojice trenera Dragana Crnova i Bruna Čerene. Ukupno su domaćini osvojili 41 medalju, od kojih su 10 zlatnih medalja, 13 srebrnih, 17 bronci, te su osvojili i 2 peta mjesta. Prvo mjesto osvojili su iz redova domaćina Duje Ban, Marko Božić, Laura Barišić, Janica Bubić u kategoriji do 16 godina. Stjepan Marković, Marin Medvidović, Marin Vujić i Janica Bubić također su osvojili prvo mjesto u kategoriji kadeta do 18 godina, a Gabriel Duvnjak i Josip Kokeza u kategoriji seniora. U ukupnom poretku klubova domaćin judo klub Solin osvojio je ekipno prvo mjesto. Salona Open 2017 Memorial Damir Puškarić opravdao još jednom svoj status najvećeg judo turnira u regiji. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Raste broj oboljelih od melanoma, zaštitite kožu od izlaganja suncu. Zračna luka Split ove godine sve bliže brojci od 3 milijuna putnika. Gradska knjižnica Kaštela organizirala je festival slikovnice, bajki i priča. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!